Andrijana Kos Lightman. Slonovi. Slonovi kažu, mogu predosjetiti smrt, pa čak i plaču. Šuška se o njihovim grobljima u žutim pustinjama Saudijske Arabije, o piramidama gigantskih kostura, o zlokobnoj tišini i o vjetru koji svira na bjelokosti. Ima i onih koji tvrde da kada slonovi naiđu na slonovsko groblje, svaki član krda dotakne kosti i oglasi se tamnom rikom. Ipak, ljudi su jedinstveni, zbog veće važnosti što je pridaju tijelima svoje djece i roditelja. Slonovima su sva tijela jednaka i za svima jednako plaču. Samo dok umire, slon ostavlja tugu. Vrti se u krug da zavara čovjeka što ga prati. Ne otkriva mu mjesto groblja. Ne rastaje mu se od samosti.